Dragi Ljubo, draga braćo svećenici, dragi vjernici, nama koji dolazimo iz daleka, nije odveć teško vidjet razliku sunca ko u Dalmaciji, zelenila ko u Lici ili u Bosni, ali ravnice, širine, ukrasa, kolača, ko nigdje. Čudo jedno. To nam skače sa svih strana. I prva stvar koja nam upada u oči je da se ovako vjerojatno gotovo nigdje ne slavi mlada misa i da svi slave, da je ovo zajednička svečanost, da nije riječ o ljubi, nego da je riječ o ljudskim odnosima u koje je i on upleten. I da nije nadasve riječ možda niti samo o svečanosti, jer svečanost je, koliko god bila velika, kratkotrajna i od nje se ne živi. Traje kratko, važna je, jer nam da životnu pogled, da nam važnost onog što je izabrao čovjek, da nam važnost ljudskih odnosa, da nam osjećaj koliko ljudi stoji iza nas. Ali život donosi stvari koje ne možemo predvidjeti. Kao što kad uđete u brak, pa ne znate što vas čeka za godinu, dvije, 10 ili 50 godina, tako ni danas nije moguće znati što ljubu čeka. Kao što nitko od nas svećenika nije znao na dan svoje mlade mise što ga čeka. Ali ima jedno mjesto na koje možemo odčitati kamo ćemo ići i što nas čeka. To nije ljudska riječ. Da je po ljudskoj riječi, sve bi bilo prekrasno i život bi bio stalno svečanost i stalno proslava i nalikao deklamacijama na mladoj misli, ali život nije takav. Život je drugčiji. Božja riječ baca svjetlo na život i baca svjetlo na onoga koji je pozvan da u njegovo ime donosi njegovu riječ. Neobično, ali današnja crkva na današnji dan ima tri čitanja koja su dana kao hrana svim katolicima na cijeloj kugli zemaljskoj i svećenicima kao zadatak da otkriju što je to nama hrana. Pa bi ja, budući da mi je dao Ljubo zadatak, da ova tri čitanja uzmemo kao hranu i za njega i za nas, možda najviše za naše međuljudske odnose, čitao ih odatle. Prvo čitanje dolazi iz davnine, 2500 godina, gotovo 600 godina. Dolazi s početka knjige proroka Ezekijela, dolazi iz trenutka kad je izabrani narod istjeran iz svoje zemlje, zarobljen, Jeruzalem je porušen, hrama više nema, narod je u tuđem vlasništvu, nema svoje slobode, i što je još gore, zaboravio na Boga, ni ne traži Boga. Kaže Božja riječ da su postali ljudi tvrdokorna pogleda i okorjela srca. Takvi mogu postati ljudi koje je Bog izabrao. Takvi mogu postati ljudi koji su mu jednom bili jako blizu, koji su mu vjerovali. I onda kad im se sruši politički sustav, kad im se dogodi da im život ne ide po njihovim očekivanjima, onda im se pogled stvrdne i srce okošta. U tim trenucima Jahve poziva Ezekijela i kaže mu: ustani. Govorit ćeš im, ali nisam siguran da ćete čuti. Vjerojatno neće. Ali ti trebaš ići njima da oni znaju da ima prorok u narodu. I to je možda dovoljno. Nije li to zadatak crkve i njezinih svećenika u našem vremenu? Ne traže ljudi Boga. Ne trče ljudi u crkvu. Čak i kad se skupimo na ovakvom svečanom danu, mi znamo da ima mnoštvo ljudi daleko od Boga. Oni traže malo razumijevanja i misle da to neće dobiti u crkvi. Oni traže riječi koje će im hraniti život i odnose koje će iscjeljivati slomljene odnose i ne vjeruju da to mogu dobiti od nas svećenika i da mogu dobiti u crkvi.
Oni traže malo ljudske blizine i ne vjeruju da će to dobiti od svećenika koji su često puta zatvoreni ušiju i krutog srca. I traže posvuda. Ali oni, kaže Jahve, trebaju znati da ima ljudi koji su tu u moje ime, u Božje ime. Jer se jedno može dogoditi da netko slomljenog srca kuca na vrata, ima li igdje drugčija riječ? I tad će trebati Božji čovjek. Jer se može dogoditi da nakon lutanja i stramputica i prokockanog života dođem na dno i ne znam više kamo. I onda se sjetim, ima li igdje Božji čovjek? I možda sa srcem koje ne vjeruje ni u što pokucam na ta vrata. Ljudi trebaju znati da ima takvih ljudi. To mi se čini važnim, jer je to skrb Božja za ljude koji su prestali vjerovati u Boga. Stoga, svi oni koji misle da je svećenička uloga da bude predvodnik slavlja, da svake nedjelje ima pred sobom ljude koji ga pozorno slušaju i koji će mu hvaliti, nakon toga izreći hvalu, već velečasni, sjajno ste govorili, misle da su pogodili, ali pogodili su djelomično samo dio ljudskog života i svećeničkog života. Naći ćemo puno više svećenika koji imaju prazne crkve, koji imaju razočarane ljude oko sebe, koji mu ne vjeruju, koji ne vjeruju ni Bogu, ni njemu, ali svejedno njegov je zadatak da bude u Božje ime tu. To nije jednostavno. Lako je biti gdje su svi. Iznimno teško je biti u Božje ime gdje nema nikoga. A Jahve svog proroka Ezekijela šalje baš tako. Oni ti neće doći, oni te neće poslušati, ali oni trebaju znati da ima ljudi koji žive u Božje ime, koji govore njegovu riječ. I naravno da je kruto pitanje ljubo tebi i nama, nama možda više nego tebi. A što ako mi zatajimo? A što ako mi zakažemo i ljudi koji su obećali biti u ime Božje riječi, to nisu, kome će onda ići? Koji će ih onda vukovi razgrabiti? Kome da se onda jave? Ovo je važna riječ jer dolazi na današnji dan i hoće nam uprisutniti svu ozbiljnost ljudske potrebe za Bogom i ljudske nemogućnosti da dođu sami do Boga bez pomoći. Ljudima treba pomoć da dođu do Boga. Mi smo svećenici zato i možda privilegirani. Imamo škole, imamo vrijeme zaštite, imamo društveni položaj, čast, imamo mnoštvo stvari koje drugi nemaju, ali to ništa ne vrijedi ukoliko mi zatajimo i ne budemo mjesto na kojem će Božja riječ biti živa, na kojem će ljudi u Božje ime moći doživjeti njegovo milosrđe, na kojem će ljudi umjesto Boga moći doživjeti ljubav, makar sebe smatrali apsolutno neprihvatljivim i nedostojnima ljubavi. Takvih je ljudi potrebno, misli Bog. I drugo čitanje, koje dolazi iz druge poslanice Pavla apostola Korinćanima, koje kao da je stesano, sklopljeno za mladu misu, u kojem Pavao nastavlja nakon što je vrlo iskreno govorio što mu je Bog dao, a što drugima nije. Pavao kaže uzvišenim riječima, uznio me je u treće nebo. Čuo sam riječi koje nitko nije čuo, koje čovjek ne može izgovoriti. Gledao sam što ljudske oči ne mogu vidjeti. I vraćen sam na zemlju. I Pavao tad otkriva i vrlo iskreno govori da mu je dano nešto što on govori slikovito, a što je moralo biti strašno. Da mu je dan trn u tijelu. I znate što znači trn kad uđe u tijelo i ne možete ga se riješiti. Kad uđe trn, to je bolno i mi bismo ga iščupali, to prvo što radimo. Ali što ako ga ne možete iščupati? I Pavao kaže još oštrije, anđeo sotonin. To znači Pavao je sebe već 14 godina nakon tog dubokog iskustva Božje blizine, osjećao kao čovjeka koji što god da napravi, uzanj stoji anđeo sotonin i to mu hoće zbrisati.
daje mu sumnju u glavu, postavlja mu u pitanje sve što radi, nikako ne može imati mira. I kaže Pavao, tri put sam molio Boga da me tog riješi, da mogu konačno raditi to što me je poslao, da mogu slobodno navještati, ali me on nije riješio toga. Njegove su slabosti ostale na njemu. Kad pogledate nas svećenike, vi možda i ne vidite, ako ne pogledate bliže, naše slabosti. Ali ima ih. I to puno. Neke vi vidite, neke ne vidite, neke mi dobro sakrijemo. Ali tih slabosti ima isto koliko ih ima među vama i u vama. Nema nikakve razlike. Mi se uopće ne razlikujemo. Ako tražite bilo koju manu u svijetu, naći ćete među nama. Kolege to znaju. Imamo sve moguće ljudske mane, imamo sve moguće ljudske slabosti. U tom se ne razlikujemo. Ni mi međusobno, ni mi od vas. Razlika počinje tamo gdje netko, bez obzira bio on s ove strane oltara ili s one, gdje se odvaži na ono na što se Pavao odvažio. To je sjajna lekcija. Pavao, budući da mu je Bog rekao da ga neće osloboditi trna u tijelu i tog sotoninog anđela koji će ga stalno progoniti, Pavao je otkrio da s Božjom milošću u svoj život, u svoje poslanje može ugraditi svoje slabosti. I tu počinje mudrost kršćanstva. Nitko od nas nije bez slabosti, bez mana, bez križa, bez trna, bez sumnje, bez tog anđela Sotonina koji nas postavlja u pitanje, ali razlika počinje u tome je li ja u tome otkrivam Božju blizinu. Jeste vi čuli Pavla? Pavao kaže da je tad razumio da Bog hoće od njega. Dosta ti je moja milost, jer snaga se u slabosti usavršuje. To jest, nikada nećeš prenijeti ljudima snagu Božje riječi, ne budeš li se ti u tvom tijelu morao boriti sa najnižim strastima, sa najvećim sumnjama. Ti moraš s tim biti suočen, jer je to duboko ljudsko. Dakle, nitko od nas neće moći uspjeti činiti dobro ukoliko ne uspijeva svladavati svakodnevno trn u svome tijelu. I to je ono što svi imamo. Ali razlika u tome je li mi kroz to otkrivamo mogućnost dobrote. Nije teško činiti dobro kad su svi za tebe i kad ti svi plješću. To je nama svećenicima vrlo jasno. Mi bismo na današnji dan sve napravili za bilo koga, jer imamo silnu podršku. To može svatko tko ima ljudsku podršku. Ali kako činiti dobro kad ti je stalno u ušima glas koji kaže pa što ti to radiš, pa za koga to činiš, pa što će to njima, pa što ti sebi umišljaš da ti jesi nešto, pa što ti misliš kad ti obučeš te haljine da si ti nešto bolji od nas, pa što onda kad ti se pojavi jedna strast, pa druga strast, pa treća? Pavao je dobro naučio, to spada u ljudski život. Ali ja otkrivam Božju blizinu kad se s njegovom snagom suočavam sa svojim slabostima. Zato Pavao kaže, najradije ću se dakle još više hvaliti svojim slabostima. Jeste ikad susreli čovjeka koji je bio alkoholičar i doživio milost da je toga riješen? Kako on dobro razumije što znači biti ovisnik i kako se ovisnicima može pomoći. Jeste ikad susreli čovjeka koji je teško obolio i prošao operaciju i prošao kemoterapiju i našao neko zdravlje? Jeste li susreli koliko blagosti u njemu ima i koliko razumijevanja tuđe bolesti? Ljudi, mi ljudi, svi, najviše učimo na svojoj vlastitoj koži kad patnje i bolesti prođu kroz Božju milost i otkrijemo kako izgledaju s druge strane. Ali da ne bi bilo sumnje kako je riječ o potpunoj istini koja se tiče svih nas ljudi, imamo i treće čitanje u današnjoj liturgiji. To je jedan neobičan događaj koji dolazi iz Markova evanđelja, u kojem Marko kaže da je Isus, nakon što je počeo propovijedati, ozdravljati, oslobađati, vratio se svojima doma, kući.
Mi bismo očekivali da će ga dočekati velika masa, da će slaviti kao što mi danas dočekamo Ljubu, da će biti svi za njega. I doista u prvi mah se tako učinilo. Svi su se skupili u sinagogi. Ali vrlo brzo, dočim je on počeo govoriti, u njima pobuna. Oni se ne slažu. Oni se počinju pitati, otkud to ovo? Što on to govori? Pa zar mi njega ne znamo? Pa mi mu znamo obitelj, znamo mu njegove veze, znamo kako je rastao. Što on sad umišlja o sebi? Što on to sad radi? I počinje otpor prema njemu. Marko opisuje Isusa da je okružen svojima učenicima i svojima rodbinom. I cijelo Markovo evanđelje kaže jednostavnu priču. Niti su ga njegovi najbliži razumjeli, niti su ga prihvatili, niti su ga njegovi učenici razumjeli. Cijelo evanđelje, što god to napravio, Marko bilježi, a njegovi učenici ga nisu razumjeli. Možete zamisliti kako je bilo njemu doći k svojima i osjetiti se istjeranim i otići od svojih. Imati uza se grupu ljudi i na neki način imati one koji ga uopće ne razumiju. Ako mi pogledamo pobliže ova tri čitanja, opazit ćemo jedno. Ljudski život, pa tako i svećenički život, satkan je od odnosa. Izaija kaže odnos proroka i naroda. Onda Pavao kaže da, ali on je satkan od mog odnosa s Bogom i sa samim sobom. I Pavao je najbolji svjedok da nitko ne može imati istinski, duboki odnos sa samim sobom, spoznaju tko sam ako nemam odnosa s Bogom i ako iz tog odnosa s Bogom nisam savladao poteškoće. Ali Isus nas uči o vrlo bliskim odnosima, o odnosima sa obitelji, sa onima koji su mi po krvi najbliži i onima koje sam ja izabrao da mi budu najbliži, s prijateljima. I važna lekcija iz ovog teksta je da nas neće razumjeti ni jedni ni drugi. I da to svejedno trebamo nositi. I da to nije razlog da se odreknemo svog poslanja. I da to nije razlog da se odreknemo činiti dobro. I da to nije razlog da prestanemo govoriti dobro. I da to nije razlog da gradimo svoje srce da neprestano bude otvoreno za dobro. I mi uočavamo možda najvažnija pouka iz ovih čitanja koja se tiče nas danas, od Ljube pa do svakog od nas, se sastoji u tome da usprkos tom što nas ljudi neće razumjeti u onom što hoćemo i što radimo, da usprkos našim slabostima, poteškoćama, bolestima i ograničenostima i da usprkos nerazumijevanju najbližih, nama ostaje važni zadatak. Mi se trebamo truditi oko dobra, onako kao što je Isus prošao zemljom čineći dobro, a uzvraćali mu odbijanjem, govoreći dobro, a uzvraćali mu porugama i podsmjesima, dajući sebe, a uzvraćali mu odbacujući ga kao najvećeg od svojih neprijatelja. Ja ne znam što koga čeka, ni od nas svećenika, ni od nas vjernika. Ali znam da nitko ne može imati produbljen, dubok, ispunjen život ukoliko nije uspio, usprkos ljudskim odnosima, uspostaviti duboki odnos s Bogom i iz njega čitati i neprijateljstva, i nerazumijevanja, i odbijanja. Dragi Ljubo, to je zadatak i tvoj i naš. Nitko se njega ne može riješiti. Ali ono što Slavonija uči, ono što ova slavonska širina uči, to je da ljudi koji su otkrili dobrotu Božju mogu jedni drugima pomoći da se stvori mreža dobrote. Da to bude rezultat truda oko odnosa s Bogom. Da to bude rezultat u kojem ćemo jedni drugima sa svojim manama, sa svojim slabostima, sa svojim ograničenjima činiti život ljepšim i boljim. To je zadatak nas svećenika, to je zadatak vaš. Ja sam vidio danas, vi ste svoj zadatak
ispunili na sjajan način. Kako ćemo mi svećenici to napraviti, to ćemo još vidjeti. Ja bih vas molio da molite za nas. Amen.